ovaj Beatlesa, Putin popirok sastav iz Liverpoola, jedan od najkomercijalnijih, najuspješnijih i najpopularnijih sastava u povijesti pop glazbe. Nebrojni hitovi, ogromni utjecaj na pop kulturu, čak i nova riječ, Beatlemania, koja je s njima ušla u engleski jezik, bogata su ostavština za buduća odvojenja ljubitelja glazbe. Poslušajte nekoliko njihovih velikih hitova u jednom glazbenom miksu. Siguran sam da ćete prepoznati popularne pjesme We Can Work It Out, Michelle, We Can Ride, Yesterday i Obladi Obladan.